Nekoć, davno, postojala je šumica u kojoj su u svom tajnom naselju živjela malena stvorenja, a zvali su se Štrumfovi i bili su dobri. A bio je tu i Gargamel, zli čarobnjak. On je bio zao. Kako mrzim Štrumfove! Pohvatat ću ja vas, pohvatat ću vas, pa bilo mi to sadnje što ću učiniti u životu. Kukusi ga vama! Dakle, šuma je još uvijek tamo. I ako oslušnete, čućete bijesan Gargamelov glas. Naći ću vaše tajno selo. A ako ste dobri, možda načas ugledate i Štrumfove. Ja mrzim hrkanje. Svim na hrpu, skupite se! Papa Štrumf ima važnu obavijest za vas! Negude, požuri ako želiš čuti obavijest Papa Štrumfa! Ja mrzim obavijest. Ali Mrgud, sigurno ne želiš propustiti i znaš već što. Ja mrzim, znaš već što. Štrumfovi moji, danas je dan zagrljaja. Taj dan je stvoren samo kako bi opet probudio naše uspavane osjećaje. Aha, velika ljubav za sve Štrumfače. A sada, najbolji dio. Ja mrzim najbolji dio. A stiga Štrumfa, pa bacite se na jedan veliki štrumfasični zagrljaj. Štrumfne dokazano kako je zagrljaj zdrav za Štrumfa. Baš te volim, Lulen! Ja tebe, Karga. Kako te volim, maleni moj! Volim te, obožavam te, ljubim te. Ti najzgodiji Štrumfe. Hej, Mrkude, sretan ti dan zagrljaja. Ja mrzim dan zagrljaja. Ja mrzim dan zagrljaja. Ha, neka me budala jednom pokušala i zagrliti. Mamma mia! A ja sam ga pretvorila u bradavicu na papku dikobraza. O, slatkih li uspomena? Apso slatkih. Taj dan grljenja i nije bog zna što. Zato ga ove godine namjeravam uništiti u korijenu. Mamma mia, brava! Moj glavni zadatak jest svijet bez ljubavi. A najbolji način za to je riješiti cijeli svijet tih njihovih glupih osjećaja. Si, si! Držim sve svoje odaje na temperaturi svog srca. Što hladnije, to bolje. Moj najveći uspjeh, ledeni štapić. Mamma mia! Tko god osjeti njegov hladni pik, gubi sve osjećaje. Neće osjetiti ni radost, ni tugu, ni ljutnju, a najvažnije, ni ljubav. Ma svake godine na dan zagrljaja pokušavamo zagrliti Mrguda. I svake godine on vam zbriše. Ali ove godine Štrumfa mi neće. Od sve te godine rada na građenju svijeta bez ljubavi, uzelo je danak mom zdravlju. Che disgrazia! Pa ne mogu sama zamrznuti osjećaj cijelog svijeta. Trebam pomoć. Vidim, prijatelji su te napustili. Što kažeš na to? Baš me briga. Odlično!
Znači, ne voliš ih, ha? Sada, malena Vilo, ispunit ćeš moju želju. Upotrijebi ovaj štapić i to pošteno. Zamrzni svako srce njegovom čarolijom, osobito srca štrumfova. I ne zaboravi i vjeverice, i ptičice, i zečiće, i golubiće, sve ih dotakni, svima uništi ljubav! Mon Dieu, uništio sam svoje hemeke jelo, to me jako ljuti! Ja mrzim jako ljuti! Mrgure, sreta zagrljajčić! Ja mrzim zagrljajčić! O, jadni štrumfu ti, ma koliko se trudili svi, ne želiš se grliti, stog nesretni smo mi! A ti me stihovi baš rastužuju! Ja mrzim rastužuju! Mrgude, slušaj me. Osjećaj, kao što su ljutnja, tuga i sreća su normalni osjećaj. Ne smiješ se stidjeti podijeliti ih. Ja mrzim podijeliti ih. A možda ipak probam. Ruže su crvene, tajne su skrivene, slatka si sva, al nisi kao ja. O, Mrgude, pridruži se igri, Mrgude, osjećat ćeš se štrumfastično. Ja mrzim i štrumfastično. Da li nisi li rekao da ćeš probati? Ja mrzim probati. Ali, Mrgude! Hajde, vratimo se igri. Gdje smo stali? Aha, na mojoj omiljenoj riječi. Ja. O, mon šušu, kakva prelijepa vila. Hoćeš se igrati s nama? Kaj mi stik, kao da mi se više ne igra, a tebi? Ma, baš me briga. Ne moraš biti zbunjen, Mrgude. Kada se navikneš, neće te više biti sram. Lako ćeš dijeliti osjećaje s drugima. Baš sam sretna što ste se vratili, štrumfovi. Mrgud vam mora nešto reći. Baš nas briga. Pa štrumf, nešto se strašno dogodilo štrumfovima. Više im ni do koga i ni do čega nije stalo. Aj, ne meni. Stiga štrumfa, izgledaš jako štrumfasično, Licko. Baš me briga. O, tvrtko, mislim da si najštrumfastičniji glazbenik na cijelom svijetu. Baš me briga. Ja mrzim tvoja remek djela. Baš me briga. Ja mrzim, baš me briga. Baš nas briga. A evo ga, čarobni ledeni štapić. Legenda kaže da može zalediti srca svih živih bića, osim djece. Jer su njihova srca pretopla. Čudesno. Još čudesnije je to što ima samo jedan način poništavanja čarolije. Naš Mrgud mora jako zagrliti onoga tko drži štapić. Ja mrzim štapić! Ali Mrgude, to je jedini način kako štrufnuti čaroliju. Ako čaroliju ne poništimo prije mraka na dan kad je bačena, tvoji prijatelji više nikada neće ništa osjećati. Baš nas briga! Evo, ovdje smo se igrali i onda su odjednom štrumfovi izgubili svoje osjećaje. Ako ledeni štapić uništava osjećaje, iza svega stoji ledeno srce one Matilde. Ge! A, ledeni štapić! Izgleda da je srce ove dobre vile zaledila ona zločesta Matilda. Pazi! Ajoj, papa štrumfe, mrak samo što nije pao! Baš me briga. O ne, i papa štrumf! Mrgude, ako ne zagriješ vilu prije mraka štrumfovi, papa štrumf ostaće bez osjećaja za cijeli život! Baš me briga. Ne, maleni! Zagrlj je, Mrgude, brzo zagrljaj! Ali ja mrzim zagrljaj! Molim
čini to za papa Štrumfa. Jak? Hvala ti, dragi prijatelju. Baš me briga, baš me briga, baš... Hej! Opet sam ja! Ja sam papa Štrumf! Baš nas briga! Baš nas briga! Baš nas... Ovdje! Nikada još nisam vidio tako magnifik zalazak sunca! Svojim ledenim srcem mogu napraviti 1000 ledenih štapića. Dovoljno za zaleđivanje svih osmijeha bića cijelog svijeta. Mamma mia! O ne! Moj čarobni štapić uništen! A moje srce slomljeno, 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 slomljeno! Jaj, pa ti si pravi junak Dana Zagrljaja! A stiga Štrumfa Mrgude, pa ti si zbilja Štrumfastičan Štrumf! Slažem se, ali ja mrzim slažem se!